Veličajmo se mogućeg Boga za bezbrojne darove kojima nas u svoje dobrote obasipa. I kao što potiče apostol, njemu zahvaljujemo pjevajući mu pohvale srce i ustima. Slava tebi, Gospodine! Oče sveti, kraju neba i zemlje, izvore svekolikoga savršenstva i neprestani nadahnitelju svakog svetog skladnog pjevanja, hvalimo te radi velike slave tvoje. Slava tebi, Gospodine! Gospodine Isuse Hriste, sijaju slave očeve, ti si poslavši čovjekom došao pri ljudima da oduzmeš grijeh svijeta i otkupljenu braću obogatiš milošću. Slavimo te radi velikog milosrđa tvojega. Slava tebi, Gospodine. Duše sveti Bože, koji prebivaš u ljudskim srcima i spajajš im jedno tijelo, slavimo te radi tvoje otajstvene nazočnosti u crkvi. Slava tebi, Gospodine. Sveto trojstvo jedan Bože, početniče i svrhovi stvari, kojemu nebesa i zemlja pjevaju novu pjesmu, klanjamo ti se radi neistraživog blaženstva tvojega. Slava tebi, Gospodine! Pomolimo se, Gospodine Bože, ti si uvijek stara ljepota i uvijek nova.
Tvoja mudrost ravna svijetom i tvojom je dobrotom ukrašen krug zemaljski. Tebe neprestano slave anđelski redovi i tvojim se pokoravaju odredbama. Svekolike zvijezde o tebi pjevaju i svojim neprestanim kretanjem opslužuju zapovjedi tvoga zakona. Svi te otkupljeni ti jednoglasno proglašuju svetim i slave te srcem, ustima i životom. I mi tvoj sveti puk, što se danas vesela srca sabrao u ovome zdanju, želimo toj sveopćoj pjesmi pridružiti svoje glasove i da se naš slavopoj, što dostojnije vine tvom veličanstvu, predajemo ti ove orgulje da ih blagosoviš, te uz njihovu pomoć tebi skladno pjevamo pohvali i molitve. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.
Yeah.
Sada će kraj reći onima sebi se snaha. Dođite, blagoslojeni Otca mojega, primite u baštinu kraljevstvo, pripremljeno za vas, koje postavka svijeta. Jer obrednje i zano sve mi je svijeti, ozrednje i na koji ste me. Strada spijak i primi ste me, god i zao, grni ste me. Ovolje i pokoli ste me, u zamici pijak i dođo ste meni. Tada ćemo pravednici odgovoriti, Gospodine, kada se gdje smo gladna i na krami smo te, ili žedna i na koji ste me. Kada te vidjetno kao stanca i primi smo, ili gola i zao, glani smo te. Kada te vidjetno bolestna ili u tamni zvuči i dođo sveo te. Aj, kraj ćemo govoriti, zaista kažema, što god učiniste jednome od dvojima je najmanje braće, meni učiniste. Riječ je Gospoda. Slava tebi, Hriste. Slavimo gradom svetog Martina uz kolaudaciju Novi Vodnija. U nalazu Novi Vodnija sudjelam se vidjeti na svi više manji sviđa. I sudjelali ste tako da ste većina sigurno vas dali ne od sviška, nego li poput svetog Martina od onoga što je potrebno. Kao što on polovicu svog prostorao, tako ste i vi sigurno i aktivirani od toga da možete sudjelovati u ovome djelu. Nek vam sveti Martinsku i zagovor, zato se imam graći. A mi hvala da nas razmotrimo. Poučeni primjerom našeg sveca, malo o ljubavi, jer to djela prvoj ljubavi, jer smo čuli evanđelju da će nas Krist pitati na račun pozvati kako smo učeno u život provodili ljubav. Martin nije ostao na pola plaža. To je učinio da bi bio polukršćan, bio je katekumen, pripremnik na krštenje, poganio da ovdje pola plaža. I nije mu bio potrebno, ali je vidio potrebnije ga od sebe, pa je otimo pola plaža. Martin nije na tome ostao, jer je postao kršćan, jer postao je dobri, išao je dalje. Dao je čitavoga sebe, dao je svoj život za bližnjega i za slavu Božju. Izvršio je onaj vrhunac ljubavi, nema veće ljubavi da dati život za onoga koga ljubi. Mi u svijetu danas doživljavamo jedno kretanje lijepo i premenite. Karitasa, pomaganja visokom među ljudima, kupljanja robe, zdrave, lijekova, za one koji su nevoljni potrebni. Pa kad dođe do izvanetnih potreba, onda se gadu ljudi, pa će s ovim do tada skuća i veliko potrebno. Ali u tom dijelu, može se naći, kao što se od toga uvijek uprska u najplemenitije ljudsko djelje,
tijelo, može se tu daći koji put nešto što nije baš u Božoj volji, a to je farizejski stav. Farizeji su davali milostinima, ali su prije toga zvonili sred sebe, nek se vidi da oni milostinima davali. Rekao Isus, primili su plaće, nema ih očekivati, ljudi su ih hvalili, su davali milostinima i ljudi hvalili. I kad bismo činili dobra djela za to da dobijemo pohvalu i priznanje od ljudi, to ne bilo. Mogli bismo upasti u drugu napast, uvanjili smo ljudi da se Isus prije, i on zna, koji ne bi bilo srbi, on će nagraditi bilo srbe, jer sam gledan, vi ste me na hranu, gledan, vi ste me na koji, gor, vi ste me dobijeli, a kako bi rekli, i dođite i blagoslovljeni u kraljevstvo Oca Boga. A profetima će reći, ja sam bio gledan, vi me niste na hrani, gledan, vi me niste na boji. I tako dalje, i može se dogoditi da u životu dođemo na to, možda i straha, iz nekog obzira, da ne bi sutra i dugo to, ali ja ću nešto napraviti. Da ću učiniti to svog suviška. Pa se dogodi koji put. I tu ne su oni koji prikupljaju robu za Caritas, da bude slobode koje se neko očito oslobodio da mu ne smije da mu kući pa u marci, pa odradio. Ma nešto sam ipak učinio, da Bog dobro zna što sam učinio, kakvim sam raspoloženim. Martin nije dao suviška, nego od onoga što mu je potrebno bilo, pola plaća i svog odreza. I živimo u vremenu kad će može biti materijalne nevolje i potrebe biti sve veće. Jer da smo pozvani da dijelimo ne od suviška, ne od onoga što i nama potrebno. Starac dobija je svome sinu svjetovo, sine moj, budeš li imao dosta, mnogo, dijeli mnogo. Budeš li imao malo, i od toga malo, dijeli. Da, to znači ne zadržavaj sebi. Ako možeš, ako to je, daj, dijeli. I kad čujemo u brojkama ono što se skuplja u Evropu, Americi, da kažem za misiju, da vidimo kako je to velika svota. I velike se stvari čine. Ali braćo moja, kad uporedimo s jedne strane ono što se čini za misije za Caritas, sa vicijama s druge strane, onda se vidi da smo mi daleko, daleko od ideala i u Caritas. Da možemo mi mirno spavati dok znamo da deseci miliona godišnje i stotine miliona možda gladuju, a deseci miliona osobno umiru od gladi. Zajedno na veliko djelo u Americi kaže skupilo se 500 miliona dolara za misije za Caritas, a pri tome milijarde se potrošilo za kuzmeće. To je u kršćanskom svijetu. Te nismo još došli dobro do pravog kršćanstva, mi smo ostali polukršćani. Nismo dobro niti do Martina Katekumena koji je dijelio pola plaća potrebnosti. Jer često se događa da je ono, da svoje vizije ostavljamo više nego li da dademo onome koji nije odgovoran. A zašto je to tako? Jer ne prihvaćamo definiciju ljubavi koju je dao Sveti Pavao kad je rekao kad bih i sve svoje imanje podijelio za hranu siromasima, a ne bi ljubavi imao, bio bi ništa, ništa bi ne bi koristilo. Kako to? Kako to misli Sveti Pavao? Tumačit ćemo dalje pa kaže. Jer ljubav prava je strpljiva. Ljubav je dobrostiva. Ljubav se ne hvasta, ne šrti. Ljubav ne traži svoje. Ona sve razumijeva, oprašta. Sve podnosi. Sve mu se nada, sve trpi. Kad čujem ove riječi, onda tu ozvanja nešto drugo u našim dušima. Nego je to samo dati dobro, dati bogatstvo. Tu se traži nešto više. Tu se traži naj vrhunac ljubavi davati sebe. I premalo je ako dajemo poklon, ne znam kakav, ako i u tom poklonu ne dajemo sebe, svoje osjećaje,
svoj duh a povijem. Zato je rekao Pao, da srbijem, a ne bude imao gdje ljubav, gdje moje biće sjedinjeno s tim darom, gdje sebe daje u tom daru, nije to korist. Mi smo, braćo draga, potrebni jedan drugom nego nikakav poklon materijalni. I onom poklonu materijalnom što ga dajemo bližnjemu, mora biti ja sjedinjen. Pred 20 godina dogodila se Miraču. Ubio se jedan Nadić, bogataš, sin milijardera, na upravljaca, puna, kako mu zvrtaš glavu. Ubio se Nadić. A zašto se ubio? A onda smo je dao novca koliko je god htio. Ti vole što je mogu za žetu. Međutim, prije svoje smrti, on je s prozora pobacao brate Zlote i sad ono što ga ima ono našo u ulici. I napisao je pismo svome ocu. Dao si mi novac, dao si tolike druge stvari, ali nikada nijesi dao svoje ljubavi. Radi toga je meni život prazan, radi toga je meni život besmislen, radi toga je zovu života odrasni. Braćo moja, posebno mi dragi roditelji, zamislite se na ovom stvari. Jer mi živimo u vremenu baš ove strašne pogrešne tragedije, da mnogi roditelji djeci svojoj daju materijalno puno toga, ali im uskraćuju ono bitno, a svoju ljubav, svoju skrb, svoje srce. A to ne može zadovoljiti djecu. Kad se vraćate s posta očevi majke, doživili ste sigurno puno puta kako je vaše dijete tamo igralo s opkoljenom, prošlo, igračaka na jedan put kad se pojavio od tata i mama na vratima, ono je sve napustilo i letim zagina se od oci majici. To je zdrava atmosfera. Nađi dijete, ocjenjuje dobro. Što je njemu najvrijednije? Njemu je najvrijednija očeva i majčica ljubav. Biće, osoba, oca i majka. Daleko više nego se ne znam kakve igračke. A ako se događa, i to je redovito, da vaše dijete više cijeni nešto drugo nego i vas, da na drugo nešto više zanima i obvezenjuje nego i vi, onda se zamislite nad tim. Sve stvarate jedan veliki problem u životu i djetetu i sebi. Stvarate može biti budućeg alkoholičara, narkomana, razvratnika. Da, toliki su mladi propali i odali se tim porokama, jer u obitelju nijesu imali dobro obiteljsko gnijezdo, jer nijesu osjećali doživljavanje ljubav oca, majke, braće i sestara, nisu se osjećali prihvaćeni. Da, potrebni su mi jedan drugom. Radi toga roditelji, nadite svakako vremena za svoju djecu. Važnije je to nego li ne znam kakve vikendice i kakve zabave i bilo što drugo. To je vaš kapital, djeca. Imajte uvijek vremena za njih, ne samo za ovu malu djecu, nego za odraslu djecu koji su već mladići djevojke i oni su potrebni vašoj ljubavi. Potrebni su vaše riječi, opomene, pa i ukora, pa i onda može biti kad vam prigovaraju i kada su potrebni vaše pomoći. Potrebni su jedan drugom, potrebni su posebno stari pomoći, patnje i ljubavi. Bio sam u staračkom domu blizu Milana gdje rade naše sestre. Tamo su većinom bogati ljudi u tom domu, stari, dovedeni od djece svoje, a ta djeca ih i posjeća do vremena, pa im donesu i kakav dan ljudi. A međutim, kažu sestre, ti starci plaću i plaću. Većinom su žalosti i dužni, ali zašto? Jer ne mogu nikakvi darovi ništa nadomjestiti njima, osobe, njihove djece, njihove unučadi i toplog učiteljskog gnijezda. Da mi smo kao osobe jedan drugome potrebni. Bog nas je zamislio kao društveno biće. Vesoli, jao si onome koje sam.
Bolest Konstantina, kad je stvorio Adama, nije dobro da čovjek bude sam. Stvorio nas je kao društveno biće. I zato neko reče dobro, da je opći zakon svemira ljubav. A pogotovo to mora biti temeljni zakon najsavršenije religije kršćanstva. Ljubav. I to ljubav, ona koja teži u kruču, dati život za bližnjega, ne samo ponavljaš. Braće i sestre, mi kao zajednica, kao govorimo naša. Danas im se kaže se danas u televiziji, po teškoćama ekonomskim, potrebno je da iz te strane budemo pažljivi jedan prema drugome. Da oni koji imaju suviška, otvaraju svoje srce prema potrebnima. Da se ne čuje riječ, ja imam do pete generacije osigurani svome potomstvu materijalna dobra. Pravo se, za plak. Stid se može kako može tako reći. U drugi uskudijeva za on može pet i deset generacije imati da osigurati potrebno koriti srce i dijeliti. A još više je potrebno ono što govori na ovom času od nas očekuje, ne samo naša materijalna doba, nego i nas, kao osobe, kao bića, kao djecu svoju. Kako nas očekuje? Ne napola, ne kao dio neke krpe istrošene, nego se cjelovito. Očekuje nas kao cjelovite ljude, savjesne, poštene, odgovorne radnice na svome mjestu. Očekuje da vam gledeš vas, mladići, djevojke. Očekuje vas očuvane u krepkosti, u nevinosti, da čuvate svoju nevinu životnu. Za ono što je Bog nakanio, da predate je zdravu naraštaju svome potomstvu. Očekuje od vas, dragi roditelji, domovina, vas potpune roditelje, koji ste roditelji, koji dajete život svoje djeci, koji djecu svoju odgajate, koji za svoju djecu živite. Očekuje domovina od svih nas da budemo potpuni ljudi, da budemo mi kršćani, potpuni kršćani. Više od darova, više od materijalnih dobara, i ne napola, ni pola plašta, nego ni čitavo svoje biće. Potrebno je dati i predati da se dokaže vrhunska ljubav, jer veće ljubavi nema nego ni dati život za onoga koga ljubimo. Sveti Martin je kao prvi krštanin, kao katekumen, prije krštenja dao pola plašta, a poslije toga čitavi svoj život. Svjesno ga je dao. Trebao je poći na izmirenje u susjedstvo među plerom. Svjestan je bio suvadim svome narodu. Ja se ne odimim trudu, neka se vrši tvoja volja. To je prikazanje svog života, svog bića, do kraja Bogu i bližnjemu. Braćo moja, to je taj vrhunac ljubavi na koji smo mi poslali. Treba da težimo. Trebamo se svojih slabosti i svojih pogrešaka, imajmo pred sobom taj ideal koji je ostvario sveti Martin, koji su ostvarili svi sveci, težimo njemu, molimo ga da nas zagovara, da nas svojim primjerom potiče, da ostvarimo ljubav međusobnu koja će biti izvor radosti i sreće nama i budućim naraštajima. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Osobito u ovo krizno vrijeme molimo pre. Sveti Martin se borio za mir i slogu među svojim vjernicima. Daruj nam, Gospodine, sposobnost da se međusobno poštujemo i cijenimo. Istjera iz našega srca razdor i svađe, molimo te. Sveti Martin u mladenačkoj dobi posebno je očitovao svoju ljubav prema Kristu i njegovu evanđelju. Daj našoj djeci i mladeži
da cijeloga svoga života budu vjerni učenici Isusa Krista, molimo te. Gospodine, naši predci su nas zadužili mnogim dobrima. Poput nas, i oni su se ovdje okupljali da časte svetog Martina. Dali im, gospodine, radost svoga kraljevstva, molimo te. Svemogući Bože, pogledaj ovu našu tušku zajednicu, nadahni nas duhom našeg zaštitnika svetog Martina, da naš život bude tebi na slavu, a naše bližnje na korist. To te molimo po Kristu, gospodinu našem. Amen. Hvala.
sveti oče svemogući vječni i Bože, tebe slavi zbor sveti, njihova zaslužena nagrada, proslavanje tvoje milosti. Njihov život nam je primjer, njihov zagovor svoj, zajedništvo s njima, izvor pravo da bratstva. Mnogolesno nam svjedočenje sveti, pomaže u životnoj poti, dok s njima ne postignemo neuveljivjena slave, po Kristu Gospodinu našemu. I stoga, sada i u sve vijeke, sa zborovima anđela i sveti, odanom dušom te prihvalu pjevamo. Thank you.
Bože, Sinu Gospodinu, našem Isusu Hristu, djelotvornu snagu Duha Svijetu na svemu daje život, sve posvećuje i neprestano okuplja svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi Kristu žrtvu imenu Tvomu. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, u dostoj se ti istim duhom posvetiti ove darove, koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Hrista, koji nam je povjerio slaviti ova tajanstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razdvoji kruh i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Tebi zahvali, tebe blagoslovi i daže učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjera. Zato, Gospodine, slavimo svome spasonosnemu Sinu Tvojega, veličanstveno uskrsnu čašu za čašćom nebesku slavu, te iščekujući drugi dolazak, zahvalu ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, na milost crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam dao očinjenje. Pokrijepi nas svijetom i krvju Sina svoga, ispuni njegovim svijetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedna duh. Učini nas u sveti vječni dar, on za tebe, da darujemo vječnost tvojim dobrolicima, pravnom, djelicom, dobrodicom, Marijom, sražnim, apostolima i tvojim slavnim uđenicima, sa svetim Martinom i sa svima svijetima. Uznamo se da će nas njihov zadovoljstvo uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da važaš da našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Srce svoje na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi. Zajedno sa slugom svojim papom našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Antom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što se ga sebi stekao. Usliši molitve ove zajednice svoje koja tvoja milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i čeri svoje širom svijeta, ti, blagi oče, milostivo sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji tvoje ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se mi nadamo zajedno s njima vječno uživati tvoje slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, ujedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, od sebe vjekova. Amen.
sila u koko ukradi, usuđujemo se Bogu.
vijek. Pomoga se ne uzima svijeta. Drago onima koji su pozvali na poziv Jagana. Thank you.
nas kakranjem tvojom jedinstva, kao što se sveti Martin tebi sasvim pomožio, tako daj da i mi živimo u skladu s tvojom voljom, ponosni što smo tvoji, po Kristu Gospodinu našemu. Najprije nekoliko obavijesti. U srijedu je sveti Nikola Tavelić, svetac naš, naše gore list. Sveta misa je poslije podne u 5 sati, kao i svakoga dana, ali vas molim da nas bude više, jer ako slavimo i svetoga Martina i druge svete, ovaj svetac zaslužuje i nešto posebno. Napominjem da je u dvorani, maloj vjeronaučnoj, na izložbi, slike su na izložbi Milivoja Grbića, koje on darovao crkvi. Prodaja ide za dovršenje radova u našoj crkvi, koje još nije vidio može vidjeti, a oni koji su odabrali mogu sada uzeti, platiti i uzeti. Naši pjevači, što je napravljeno, u ovome vremenu, imali smo ova dva dana kod Radavci i Orguja. Svega toga ne bi bio da vi niste prionuli uz posao. Mislim da ne mogu i neću puno govoriti i ne može se to sve reći. Ali sigurno nekako ćemo uvijek ostati u sjećanju s kom se ljubavlju ovdje radimo. Kad se valio želje za zakon do ponoća i do iza ponoća. Kad je kol bio gotov, ploča tek, još možemo reći viška, kad je došao gospodin Jenko postaviti orgulje pred svjetnicu. I u subotu trebalo je skali kako ćemo, one jesu, ali treba ih montirati. I onda rekao bih jednim dječarskim zanosom, jer nekada sve razumno je govorilo proti ostalih, možda se i dovedio, ali su trebali one sutra dana na cijetnicu da svira, treba je zbog koje biti. U sat i pol poslije ponoća izišli smo iz crkve. Ali se sutra dan popeo onako. I nije samo to, i ostalo, nismo sve završili. Doći će i nadamo se da će biti lijepo i još lijepše. Ovo su orgulje koje su kupljene, koje su napravljene čistim doprinosom ove župe, bez ikakvog doprinosa sa strane. Nije se tražio ni od Karitasa, ni od nikoga, nego samo od vjernika ove službe. I nekih prijatelja, na primjer, prvi doprinos je dao Ante Perko iz Mravinaca poslao, jer tek kad smo sanjali o njim, poslao je 100 maraka. I to je bio nekako signal svaki zaposleni, svako prima pensiju 100 maraka, ako može više, neka, ali toliko. I vidite, one su tu. I one će ovdje svirat i skupa s ovim narodom staviti Boga. I sve ono što je... Amin! Da, nešto od ovoga maloga svog ono sve razdaje, ne ovo. Mali doprinos svoj, lični, ali ne, nikakvi zajednički kasar. Braću se čenike, također pozdravljam. Vi ste me druže, da ga radu. Našega najstarijeg svećenika Vranjskog Armanantu.
evo i končinu, njega možda mi postati su po šofere. Ovdje je, čini mi se, generalni vikar Tomislav Kanama i dopisni glas za koncila Don Mirko Miha. Mamo, da, Nostrečko, moj stric, koji tat, koji svakoga prvoga petka dolazi iz Povijera, koji dolazi iz Povijera, da volimo. Zahvaljujem na njihovu prisustvu predsjedniku naše općine, gospodinu Ivici Perkoviću. Potpredsjedniku Špiru Žiliću, predsjedniku naše Dušku Sisariću. Svojim ovdje prisustvom su pokazali da cijene ovaj naš dug, da cijene ovo što se slavi i drago nam je da su ovdje. E još, ima još onih, neću im spominjati imena, koji su nam pomagali svojim stručnim savjetima i svime u ovome u rješenju pitanja oko crkve, ovaj crkva pod zaštitom spomenika, tu su vrijedne freske, tu imaju na aparate kora doći još vrijedne pjatnike, slike ulje, i još toga treba riješiti. Kad sam nekima nudio koji su radili, može, rekli su, može li to naš dar biti sad. Pa, zahvaljujemo na tome. Mislim da je to ljubav, ne samo prema ovoj župi, nego i prema cjelokupnoj našoj kulturnoj baštini, sakralnoj baštini, koja nije tako malo, koje imamo. I to nam daje zapravo, daje nam volju i potiče nas da sve što je lijepo, što je vrijedno u našoj narodnoj baštini, u našoj sakralnoj baštini, da to čuvamo. Jer to je svjedočanstvo genija našega naroda, to je svjedočanstvo njegove vjere i njegove kulture. Možda bi imao još komu zahvaliti, ne mogu se sad ovoga časa sjetiti, ali nek Bog svima zahvali. Naša i ova ljudska riječ, koliko je god potrebna, ona nije tako moćna da sve rekne. Ali evo vidite, zaboravio sam, ipak dobio sam jedan signal, zbogom sam. Ja uvijek kažem da su ovdje, da ovdje liturgijski obredi se održavaju bolje na Uskrsnoj katedrali, ravno Svetome Petru u Rimu. A da to može tako biti, Elik na kor, koji s tim pjevanjem sve obrede prate i čine i čine. Svim ostalim zborovima pjevačima koji su nas počastili iz ovih okolnih mjesta koji su došli, također hvala i mislim da je dosta zahvaljivanja sada. Primit ćemo blagoslov, na kraju mise, a onda ćemo poslije blagoslova svi zajedno počastiti pjesmom, himnom našu domovinu. Bog, slava i radovanje svetaca dao vam je danas svjetovati ovaj blagdan. O, neka vam udjeli svoj blagoslov. Amen. Zagovor svetog Martina neka vas
vas oslobodi sadašnji zara i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima živali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjega. Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Obraću naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom.
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Za umiruće zdravu Mariju milosti, punaj Gospodu s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isuse. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti Sine Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvodi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mariju milosti, puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isuse. Sveta Marija, Majko Božja, pokoj vječni i daruj Gospodine, svijeta počivaju u mijenu. Amin. Idite u mijenu. Amin.